Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas želim razgovarati o problemima koji se jave, znači kada mi radimo na iscijeljenju od narcisa i kada se mi zapravo želimo osloboditi od ovog utjecaja. Znači ovo su isto neka pitanja koja se otvaraju u hodu, koja mi znate postaviti, problematika žrtve, o tome smo govorili. Međutim, zašto je tako teško osloboditi se narcisa i otkud recidivizam koji se javlja? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Oslušajte reklame do kraja, možete me jednokratno podržati, super zahvala, mali gumb dolje desno. Možete raditi sa mnom, znači ove teme, ova problematika iscijeljenja se detaljno obrađuje u mom programu Život bez narcisa, samo moj, tako da možete mi se javiti i prijaviti za novu generaciju koja starta u siječnju, znači januaru. Također, ako želite raditi individualno, javite mi se na mail. Znači, idemo mi na našu temu problematika iscijeljenja. Problematika iscijeljenja od narcisa. Znate, ja volim uvijek podsjetiti, riječi nama govore sve. Zacijeliti, iscijeliti, to je jako, jako lijepa riječ. Ona kaže postanemo cjeloviti, zacijelimo, znači nismo bili cijeli prije nego što smo zacijelili i iscijelili. Znači nešto je bilo ranjeno, načeto, slomljeno. Imajte to ovako pozadinski stalno, jel? Govorili smo o tome kako narcisi koloniziraju naš um i kako da bismo iscijelili, mi moramo riješiti taj unutarnji konflikt koji je u nama, koji je zapravo u našem umu i u našem koloniziranom umu. Znači ta neka kolizija koja se javlja unutar nas samih, a zbog koje mi jesmo zbunjeni, zlo zbunjuje, volim to ponoviti, zbog koje mi jesmo zbunjeni, jako često mi ne znamo tko mi jesmo i taj unutarnji glas je li naš ili je to glas tog koloniziranog uma. Pazite, to je jako bitno. Znate zašto? Zato što to se zna dogoditi u radu i znači ljudi kažu jao sad ću ja sve to riješiti, sad ću ja ne znam proći terapiju, oslobodit ću se, neću više nikad razgovarati s njom, s njim i slično. Jako često kada su ljudi u ovom mjestu srdžbe, jako često to nije njihovo mjesto. I pritom ja ne kažem, znači ljutnja je potrebna, mi se trebamo razljutiti da bismo se odljutili i nastavili dalje. Međutim, kada je ta ljutnja tako predimenzionirana, da ona zapravo prelazi u srdžbu, gnjev, ona je destruktivna. Mi kada smo na mjestu destrukcije, mi nismo na mjestu dobra, mi smo na mjestu zla. Znači zlo je destrukcija. Ako ste u mjestu destrukcije, šansa postoji da sve ovo što radite, radite iz koloniziranog dijela sebe. Kolonizirani dio vas je narcis u vama, to niste vi. Pričali smo o programiranju roditelja. Šta tu biva problem? Tu biva problem što ako narcis u vama vas vodi na putu iscijeljenja, vi nećete iscijeliti. Narcis vas vodi sebi. Govorim simbolično, znači govorim u simbolima. Znači ako ja imam kolonizirani dio uma i to je znači pod vlašću narcisa, ako ja iz tog mjesta radim na sebi, ja zapravo radim u funkciji narcisa. I tu mi dolazimo do one problematike kada osoba kaže da sve sam napravila, ne znam, prošla sam terapiju, prošla sam edukaciju, no kontakt sam i sad sam opet srela narcisa.
To je zapravo znak da osoba nije iscijelila. Ali pritom, znači, pritom ja stvarno držim, ne trebamo se mi ljutiti na narcise. Narcise treba gledati kao putokaz što je to još što trebamo iscijeliti. Recidivizam uvijek prati, uvijek, u pravilu prati ove procese. U edukaciji Život bez narcisa, samo moj, ja govorim, otvaram tu problematiku kako odnos s narcisima zapravo ima jako puno komponenti ovisnosti. I problem tu je što je ovisan i narcis, ali ovisna je i osoba koja ulazi u odnos sa narcisima. I sve dok osoba ne riješi tu ovisnost, u biti događat će se recidivizam. Ali da bi se to riješilo, osoba mora osvijestiti što se tu uistinu događa. Znači, osvijestiti okupaciju uma. Osvijestiti, znači, um mi je koloniziran. Pazite, osvijestiti tu poziciju, zapravo to je moćan udar na ego. To osoba može učiniti samo iz pozicije velike poniznosti. Jer pazite, taj kolonizirani dio uma, njim vlada narcis. Znači, mi tu govorimo o jakom egu. Zato mi imamo taj slučaj kako su žrtve jako osjetljive na recimo na bilo kakvo, hajmo reći uvjetno rečeno, pozivanje na odgovornost. Nije slatko čuti, jel, nešto krivo radite. Mislite li da ste u nečemu pogriješili? Meni kad osoba kaže, ne, znači moja narcisoidna partnerica je kriva, ona je učinila puno zla. Je, nedvojbeno, je, učinila je puno zla. Međutim, ako osoba nije spremna uopće stati i pogledati, ok, ali šta je to u meni da je učinilo da ja toliko dugo dopuštam to, ta osoba zapravo nije slomila ego. I ja prva znam koliko je to teško. Jer to u istinu boli. Nije lako reći, čuj, tu si pogriješila, čuj, tu ti je slabost. Međutim, bez toga nema dalje. Znate, tako da, zapravo da bi čovjek zacijelio, prvo treba se naći, znači, tu poniznost u sebi. Jer samo iz te poniznosti mi možemo priznati da nam je, znači, um koloniziran. Da puno toga što mi jesmo, zapravo nismo mi. To se jako često događa u radu. Znači, osoba iscijeli i onda pogleda i kaže, Bože, koje sam ja poteze vukao, odnosno vukla. Bože, šta sam ja činila. Što sam ja smatrala normalnim? Branila sam tu osobu koja je zla. To su teška priznanja. To traži ogromnu poniznost. I onda još malo i pomoć milosti. I to govorim zato što želimo osvijestiti da nije lako ići tim putem iscijeljenja. I nije zapravo lako ni krenuti na taj put iscijeljenja. Međutim, znate, jedna jako mudra osoba koju ja jako volim uvijek kaže, ali šta ti je alternativa? I stvarno, šta je alternativa? Ostati u tom narativu žrtve i, znači, imati narcisa koji nam je onako Pedro kog ćemo spaliti, ok, ili ići dalje. Znate, kad sam spominjala kako je jako puno elemenata ovisnosti ima u ovim odnosima. AA program, znači anonimni alkoholičari. Šta je njihova baza iscijeljenja? I s tim se apsolutno slažem.
Oni kažu, vi morate prije svega prihvatiti tko vi jeste. Govorili smo kako je sve ovo u biti korelirano i sa toksičnom familijom i sa svim, znači, i kako mi tu zapravo govorimo o sistemičnim problemima. Bolno je osvijestiti da smo potekli iz toksične familije. Bolno je osvijestiti neke slike iz prošlosti, iz djetinjstva. Bolno je osvijestiti ako su nam roditelji zli. Međutim, onog trenutka kada mi to osvijestimo, mi to možemo integrirati u sebe. Mi možemo te roditelje, ako govorimo o roditeljima, znači, mi možemo njih pogledati očima odrasle osobe, ne očima djeteta. I mi možemo čak i naći razumijevanja za sve njihove propuste. Jer pazite, narcisoidni poremećaj ličnosti se razvije kao propust raditi na sebi, kao propust suočiti se sa stvarima iznimno bolnim. I iz nekog mjesta velike milosti mi možemo naći razumijevanje čak i za to. A zašto je to bitno? Zato što ako nađemo razumijevanje za to, e onda je ljubav pobjedila. Naši su jači. Tako da nek vas uvijek ljubav vodi. Ali znate, to ja mislim da je u nekom crtiću bilo. Kaže, ali ljubav je ozbiljan posao. Ali ne postoji onaj ljepši. Tako da neka vas uvijek ljubav vodi. Hvala vam na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite. Ostavite komentar ako se želite uputiti na put iscjeljenja, život bez narcisa, samo moj, javite mi se na mail. Možete me jednokratno podržati, super zahvala, mali gumb dolje desno. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!